se potrebno nadograđivati, nego je potrebno skinuti viškove, jer ispod svih naših viškova je zlatni Buda. Različitosti, što smo različitiji, ako se udružimo i poštujemo, to smo jači, to imamo više darova. Znači, ako vidiš to što se zbiva, znači da je to negdje u tebi. Znači, u nama su svi ovi sukobi, u nama su svi ovi strahovi, u nama su svi ovi otpori koji se događaju. Znači, to svjedočit tom ljudskom buđenju je wow, to je nama apsolutni vatromet, to je to. Kreacija ne radi greške. Točno si tamo gdje trebaš biti, točno imaš sve one uvjete koje trebaš imati da bi procvao i da bi stvarao mnogo doba slobode i ljubavi.